U cvjetnom korzu sudjelovali su polaznici vrtića i početnih razreda osnovne škole. Oni su zajedno s učiteljima i odgajateljima u vrtićima nekoliko tjedana pripremali kostime i nastupe, a rezultat je bilo ovo veselo prije podne u središtu grada. Djeca zajedno sa svojim učiteljima, učiteljicama, odgojiteljima, roditeljima izrađivali su kostimiće cvjetića, bubamara, leptirića. Grad nam je šaren, veselo je prije podne u Belišću. Šta da vam kažem, prekrasno. Pretpostavljam da je onda jedan od ciljeva manifestacije isto uključiti djecu u samu pripremu. Tako je. Djeca su zajedno u školi i s roditeljima i sa odgojiteljima i s učiteljima izrađivali te prekrasne kostimiće koje sada možete ovdje pogledati. Mi smo ponosni na to što imamo tako kvalitetne udruge kao što je Društvo Naša djeca, koji su zapravo i doveli do toga da grad Belišće bude proglašen gradom prijatelja djece. U tom smislu, naravno da mi koliko god je moguće podržavamo, a ova krasna manifestacija, evo kad se još i dogodi da je vrijeme ovako lijepo, doista evo kao što ste sami mogli vidjeti, predstavlja jednu krasnu sliku šarenila, druženja djece, roditelja, svih tih dragih ljudi, odgojitelja i učitelja koji su sve ovo zajedno organizirali i naravno da smo na to ponosni. Manifestacija je oduševila i okupljenu djecu i njihove roditelje. Osim šetnje gradom, kostimirana djeca sudjelovala su u glazbeno-scenskom programu za kraj školske godine. Jeste si same radile kostime? Ne, učiteljica nam je. Jedna mama, Odore mama. Jeste joj pomagale i vi ili? Ne, vjenčice smo im pomagali. Dobro, a kako ti se čini ovo ovdje sve? Dobro je organizirano. Dobro je organizirano, jeste zabavljaš? Da. Jeste sami bicikle kitili? Pa s mamama i tatama. Koliko vam je trebalo? Pa malo. Dobro. I kako ti se čini ovo sve? Se zabavljaš? Da. Šta ti je najbolje? Pa kad se vozimo kroz centar. Imate li ovdje dijete? Da. I koliko dugo ste se pripremali, koliko je li bilo te... Tete su sve odradile, uglavnom. Da, tako je. Što kažete na samu manifestaciju? Pa lijepo je, to je svake godine ovdje, tako da je prekrasno. Sudjelujete li s djetetom i inače na manifestaciju? Da. Koliko godina? Evo, ovo je sad treća godina. I kakve su reakcije vašeg djeteta? Odlično, zadovoljna je jako. Iako je manifestacija zahtijevala dosta rada i truda oko pripreme, organizatori i sudionici zaključuju kako je vrijedilo što su potvrdili i osmjesi na licima najmlađih.